Mateo je jedna prije svega vedra osoba, kao osoba, veseo učenik koji uživa u radu. On je intelektualno jako dijete, tako da doista u školovanju nema problema. Učim znakovni jezik, učim s njime komunicirati i ide nam jako dobro. Naravno, bez pomoći njegove prevoditeljice bi to bilo nemoguće. Mateo, koliko je 27 više 3? Tako je, 30, bravo, u redu. Kada sam ja došla u drugi razred, znači prije nekoliko mjeseci, oni su funkcionirali kao jedan razred. Djeca ne poznaju neke velike granice u jeziku, pa ni u znakovnom jeziku. Oni vrlo brzo pronalaze način kako iskomunicirati. Pošto je Mateo vrlo topla osoba, neću reći da su ga prihvatili, nego on je jedan od njih i tako funkcioniraju. Mateo je onako prirastalo srce od početka, stvarno. Nekako smo se povezali. S njim sam već od vrtića, od kad je on imao 3 godine. Pa dođemo u školu, ja ga često pričekam dole, pa uđemo u školu zajedno. Onda ga potičem na pozdravljanje s svim djelatnicima škole, učenicima. Pa ako imamo glazbeni, sviramo na instrumentima različitima dok ostali pjevaju. To voli jako udarike. Visoke tonove frekvencije čak i prepoznaje. Svira po tonovima, to smo učili. Mateo je super dječak, stvarno. Radivo shvati odmah, koncentriranje na nastavi. Uvijek se prvi riješi. S ispitima isto nema problema kakvih. Ima ljetnici. Mateo je super, znači pametan je, dobar je, osjećajan, ima tu dobrotu neku u sebi, voli nogomet strašno, sad je počelo svjetsko prvenstvo, u tome od hobija skuplja sličice, ide na gimnastiku 2 puta tjedno, stvarno ne znam, je da je moje, ali dijete za poželjeti. Družimo se, odlazimo, ne znam, na izlete, doma smo, igramo igrice, igramo nogomet, znači Mateo isto voli puno čitat, pa isto onda te neke knjige čitamo, listamo. Mi dalje odlazimo kao i prije u Murit, tu u Čakovcu, znači to ima trening socijalnih vještina svaki tjedan po 2 sata, svaki utorak. Odlazimo isto 2 puta tjedno u Polikliniku Suvak na rehabilitaciju, znači na vježbe, slušanja i govora. I isto tako odlazimo na hrvatski znakovni jezik na fakultet, na edukacijski rehabilitacijski fakultet, na ERF. Te vježbe, slušanja i govora gdje sam počeo stvarno jako puno brbljati i glasat se i na neke zvukove se okreće, da čuje. Kako je u školi? Dobro. Što ti je super u školi? Prijatelji, učenje, učiteljice, što? Sve? Sve. Što voliš? Matematiku, hrvatski jezik, što? Matematiku najviše volim. Voliš nogomet? Da. Tko ti je super u nogometu? Ronaldo. A što želiš biti kad ti budeš veliki? Igrati nogomet. Super. Imam svoje prijatelji. Da.